Dobrodošli u još jedne trikove petkom. U današnjem videu pogledajte malo o vezicama. Pa krenimo na samo pakiranje. Ako otvorite pakiranje gore, vezice mogu ispasti vani, ali ako napravite ovakav jedan trokut sa škarama na sredini, vezice ne mogu ispasti vani, a vrlo jednostavno ih je za izvaditi i vratiti natrag. Evo, pogledajte. Vrlo jednostavno, evo pogledajmo još jednom, na primjer 3-4 komada. Kad ih želite vratiti, sve što trebate napraviti je jedan kraj gurnuti unutra, presavijete drugi kraj, ovako, i ubacite unutra. I to je to. Eto, toliko o pakiranju, a sad pređemo na samu vezicu i ponovnu upotrebu. Da biste ponovo upotrijebili vezicu, potrebno je ovu ovdje čupicu pomaknuti prema dolje sa, na primjer, iglom za šivanje, noktom ili čačkalicom. Evo kako to izgleda kad je sve spojeno. Pomaknemo ovaj ovdje dio prema natrag i ubacimo iglu između ovog ovdje dijela i čupice. Evo, malo je nezgodno s rukavicama, ali uspio sam razdvojiti vezicu. Dobro. Isto tako, ako imate kratku vezicu, možete spojiti 2, 3 ili više komada u jednu veliku. Eto, toliko od mene. Hvala što ste gledali ovaj video. Do sljedećeg petka. Pozdrav!